Predizborna utrka za predsjedničkog kandidata Republike Hrvatske počela je u trenutku kad je Milanović objavio kandidaturu. Od tada su još dvoje kandidata istakli svoju kandidaturu. Prvo, nezavisna Marija Selak Raspudić, a zatim i dugo očekivani HDZ-ov kandidat. Kandidat je Dragan Primorac. Jedan hrvatski politički analitičar koji se često pojavljuje na televizijama rekao je da svi kandidati donose desnu orijentaciju, odnosno da su desno od centra. Kako sada stoje stvari, kandidata ljevice možemo imati jedino u kandidaturi Ivane Kekin iz Možemo. Možemovci su pustili informaciju da se to zaista može dogoditi, da ona bude kandidat. Drže da bi za njih to bila samo win-win situacija. Ivani Kekin nitko ne daje posebne šanse, tako ako izgubi, nitko ne bi ni nju ni Možemo optuživao za neuspjeh, a biti u predsjedničkoj utrci znači svrstati se među dvije velike hrvatske stranke koje imaju kandidate. No da pustim kalkulacije i naklapanja o mogućim kandidatima, kad već imamo ovo dvoje izazivača koji su već dobrano ušli u kampanju i u javnosti se ponašaju kao predsjednički kandidati, Dragan Primorac i Marija Selak Raspudić. Prvi ima ogromnu snagu HDZ-ove infrastrukture, a druga će pokušati vlastitim snagama. Borba između njih dvoje tu izgleda poprilično neravnopravno. Primorac ima organizacijski sve što predsjednički kandidat treba imati. Selak Raspudić u ovom trenutku nema gotovo ništa od toga. No, karakter predsjedničkih izbora je takav da su presudni dojmovi o kandidatima više nego razgranata infrastruktura i tu infrastrukturu možemo ubrojiti samo kao značajnu prednost i ništa više. Sinkovići su, sjetimo se, na 500 metara do cilja bili četvrti, a osvojili su zlato. Poslušajmo predsjednika vlade, gospodina Andreja Plenkovića. Čujte, ima puno ljubomornih ljudi, a ovi koji žele, a unutar su HDZ-a, problematizirati nešto u gospodinu gospodina Primorca, rade za Milanović. To smo još vidjeli kad je bila Kolinda Grabar-Kitarović kandidat. Ponovno neki ljudi ne nauče nikada lekciju, politički nezreli, infantilni, potpuno irelevantni za HDZ, ali to je tako. Poslije ovoga, svima nam je sasvim jasno, svi će HDZ-ovci uglas hvaliti Dragana Primorca bez obzira na to što o njemu osobno mislili. Niti jedan HDZ-ovac nakon ovoga neće zucnuti o nekoj svojoj mogućoj dilemi i sve će prema vani izgledati savršeno sinhronizirano, bez obzira na to koliko će naredba odozgo sjesti na srca ljudi i hoće li oni koji su glasovali za HDZ sada dati glas Primorcu. Marija Selak Raspudić prvim je potezima demolirala Dragana Primorca i pred početak izborne utakmice za sada vodi sa čistih 3-0. Pogledajmo samo njihove govorničke sposobnosti. Dragan Primorac se na svojoj službenoj objavi da kreće u predsjedničke izbore jednostavno obrukao. Buljio je u blesimetar čitajući poruku. Zapiljene oči, gotovo bez treptaja, nisu bile u skladu s gestikulacijom ruku, a poruke su bile kao da ih je pisao kakav gimnazijalac na Lidrano natjecanju. Daleko ispod onoga što bi HDZ-ov kandidat trebao imati, niti snage, niti jednostavnosti, niti bi taj govor mogao koga motivirati. No, možda se prvi mačići bacaju u vodu, kako kaže uzrečica, i molim da me ljubitelji životinja sada ne rastrgaju u komentarima kao što se okomio jedan možebitni vjernik na mene kad sam neki dan jednu isto takvu poznatu uzrečicu o Bogu citirao, govoreći kako je to citat i da nije moja izmišljotina. Dakle, čovjek me kilometarskim komentarom na štokajći napao na pasja kola, kao da sam nacrtao Allaha i povrijedio vjerska osjećaja i tradiciju muslimana. Znamo što se u Francuskoj dogodilo s urednicima i novinarima časopisa koji su dali karikaturu Allaha. A po tom mom gledatelju, takozvanom vjerniku, trebalo bi se isto događati i u Hrvatskoj.
Za razliku od Primorca, Marija Selak Raspudić je vedra i nasmiješena, sugovornica baš kakvu bismo željeli, vrlo argumentirana i razložna, elokventna i superiorna u retorici. To je bilo za 1-0 golčino u mreži Dragana Primorca. To je najbolje definirala komunikologinja, doktorica lingvističkih znanosti Jagoda Poropat Darer. Ona je rekla: Marija Selak Raspudić je uvijek pristojna, britka i jednako inteligentna i agilna u komunikaciji kao predsjednik Milanović. Možda bi mogla biti i bolja izazivačica od samoga Dragana Primorca, koji ima snažnu financijsku podršku, pristup velikom broju medija i jaku infrastrukturu velike stranke, a to je sve moćan vjetar u leđa Primorcu. Ako želite pročitati cijeli intervju s komunikologinjom Jagodom Poropat Darer, poveznicu imate dolje u opisu videa. A onda je Marija Selak Raspudić povela s čistih 2-0. Mislim da je to bilo na obilježavanju obljetnice Oluje i proslave Dana pobjeda u Kninu ili možda na Sinjskoj alci, ali to zaista nije važno za ovu priču. Dragan Primorac je kao kakav neotesanac samo prošao pored predsjednika Milanovića, valjda se prepao da mu makar klimne glavom na pozdrav, jer za Boga, što bi na to rekao Andrej, i prošišao je pored predsjednika države kao pored turskog groblja. Kad bismo to mogli uvrstiti u bahatluk, još bismo imali kako takvo opravdanje, karakter balkanskog kandidata za predsjednika države koji nosom para nebo. Ali to je bilo toliko glupo i nepotrebno da čovjek može od tog poteza samo ostati bez teksta. A Marija Selak Raspudić, ona je svratila do Milanovića. Srdačno su izmijenili par riječi i pri tome su se pokušali nadmudriti jedno drugoga. Kamera je jasno lovila sliku, ali mikrofon nije sasvim jasno otkrio sadržaj razgovora, te kasnije su novinari prenijeli da je to bilo zanimljivo pripetavanje vezano za predsjedničke izbore. Milanović je opalio fakinski, muški, a Selak Raspudić spustila mu je lukavo i ženski. Upravo ono što očekujemo od njihovog međusobnog sučeljavanja. Dakle, i tu je Dragan Primorac sam sebi zabio takvu golčinu da mu sigurno još zvoni ušima. A onda se išao hvaliti kako je snagator. Nije mu problem izazvati Milanovića na maraton, dizanje utega, bilo što je sport, jer sport je Draganu Primorcu u genima i on bez sporta, i to vrlo zahtjevnoga sporta, ne može od kako je prohodao pa do današnjih dana. Hanu Milanovića, kako pada nespretno kad je kao Tarzan htio skočiti iz borbenog oklopnog vozila. Da nije bilo spretnih ruku hrvatskih vojnika, predsjednik bi se razbio ko zvečka. To se Draganu Primorcu, našem predsjedničkom kandidatu, onako isklesanom i utreniranom, ne bi moglo dogoditi. A onda je to komentirala Marija Selak Raspudić i smjestila treći gol u mrežu vratnica Dragana Primorca. Još sad se trese mreža, koliko je to elegantno bilo. Ja sam si mislio, što se to Primorac hvali sa svojim tjelesnom spremom, pa ne ide na natjecanje za Ironmana, niti na neko natjecanje muške ljepote ili nabilanih mišića. Nije to natjecaj za Mr. X-a, nego za predsjednika države, pobogu. Ali Marija Selak Raspudić bila je puno duhovitija od mene i od moje reakcije. Rekla je: ja imam dvoje djece i više prebacim preko ruku nego Primorac na treningu za snažne muškarce. I svaku noć budim se sat vremena jer tako traže djeca. Otprilike tako rekla i svima je odmah bilo jasno da je to puno više nego nabildani mišići, a i metafora je ubitačno snažnija. Nogometnim rječnikom, koji Primorac razumije, da kažem, on je Mariji Selak Raspudić nabacio na volećinu 16-terac,
a ona mu je zabila golčinu kao Ronaldo, Messi i Ibrahimović u jednoj osobi. Ja ne navijam ni za jednog od ta tri kandidata. To će pratitelji Štokajče dobro znati, jer sam dosta govorio i o Mariji Selak Raspudić i o Dragorinu Primorcu, a naročito o Zoranu Milanoviću. Ja na ovom YouTube kanalu samo pratim znakove pored puta. A vas pozivam na komentare. Jesu li svi današnji kandidati čista desnica s pokojom trunkom Milanovićeve lijeve strane? Tko je po vama izgledni izazivač? Dragan Primorac ili Marija Selak Raspudić? Recite bilo koje vaše mišljenje vezano za temu. I da naglasim, komentare koji vrijeđaju ili omalovažavaju odmah brišem. A sve vas, to ne propuštam nikada, pozivam da zapratite ovaj YouTube kanal. Sutra na Štokajči izlazi nova priča.